Pravi muškarac nije nasilnik. Bori se za sprečavanje svih vrsta nasilja nad ženama. Ne koristi se šakama niti uvredama. Zna da je nasilje nad ženama velik problem koji se mora riješiti. Pravi muškarac se ne boji glasno iskazati svoj stav. Uvijek i na svakom mjestu zalaže se za uvažavanje žena, za rodnu ravnopravnost te nenasilnu komunikaciju. Pravi muškarac uzor je drugima. Ne zatvara oči pred fizičkim, verbalnim i seksualnim nasiljem. Njegovo ponašanje pozitivan je primjer muškarcima, mladićima i dječacima, nesvjesnim da je nasilje svaki oblik vrijeđanja, ugrožavanja i ponižavanja drugih bića. Pravi muškarac je tolerantan. On podjednako uvažava sve ljude bez obzira na njihovu različitost. Sposoban je savladati svoj temperament i ne srami se mirno iskazati osjećaj. Pravi muškarac poštuje žene. Uvažava njihova mišljenja, stavove i slobodu. Zna da ignoriranje nasilja koje čini drugi jednako opasno kao i nasilje samo. Pravi muškarac vjeruje svaku točku ove deklaracije. Potpis ga obvezuje da svojim ponašanjem uvijek i svugdje uvažava ljude te poštuje njihovu ravnopravnost i slobodu. Budi muško, budi čovjek. Budi muško i mijenjaj pravila. Budi muško, ne diskriminiraj. Budi muško, poštuj djevojke. Budi muško, zaljubi se. Budi muško, zaštiti slabije. Potpiši ti deklaraciju pravih muškaraca.